Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Danas pripremam jedan predivan domaći tart sa šljivama. Dok traje sezona šljiva, ovo je neizostavan recept i obavezno ga morate probati. Detaljan popis sastojaka nalazi će se u opisu videa, a kroz sve sastojke proći ćemo i kroz sami video. Za početak pripremam tijesto koje će se nalaziti na dnu kalupa, tako da u zdjelu dodajem jedno jaje, 80 g šećera i jednu kesicu vanilin šećera. To ću da umutim u utilicu prije nego što dodam ostale sastojke. Čisto da se malo sjedini šećer i jaje. U to ću još dodati 200 g brašna, jedna mala kaščica praška za pecivo i 100 g putera. Poželjno je da puter bude sobne temperaturi kako bi ga lakše sjedinili sa brašnom, odnosno kako bi lakše dobili tijesto za dno kalupa. To ću sada umijestiti rukom dok ne dobijem smjesu koja se odvaja od zdjeli. Dakle, potrebno je i da zdjela i ruka ostane čista. To će značiti da je struktura dobra. Ako vam slučajno bude falilo još malo brašna, slobodno dodajte. Evo možete vidjeti kako se na kraju to tijesto fino umijesi. I to je to, tijesto je spremno. Kalup sam premazala maslacem, sasvim malo, i sada tijesto prebacujem u kalup. Ravnomjerno ću ga dakle rasporediti po dnu kalupa kao i uz ivice. Ne mora biti savršeno, potrebno je samo da otprilike bude iste debljine po cijelom kalupu. Tijesto je jako elastično, tako da ćete ga jako jednostavno rasporediti po kalupu. Sada redam šljive, ja sam ih prethodno očistila, oprala i cijele polovine redam kao što možete vidjeti na videu po kalupu, odnosno po ovoj dole prvobitnoj smjesi. I to je to. Potrebno vam je otprilike oko 1 kg šljiva. Preko šljiva ću dodati još malo šećera i cimeta, ovo je opcionalno. Dakle, ako su šljive dovoljno slatke, ne morate dodavati šećer. Ovdje se nalazi jedna kašika šećera i mala kaščica cimeta. To sam samo onako dodala preko šljiva i sada pripremam mrvičasti posip, odnosno mrvičastu smjesu koja ide preko šljiva prije nego što tart ode na pečenje. Zato sam iskoristila 150 g brašna, 100 g putera i opet oko 80 g šećera. Po želji opet pola kaščice ili jednu malu kaščicu cimeta. Ako ne volite cimet, opet izbjegnite i ovdje cimet, nemojte ga dodavati. Ali meni nekako da baš lijep okus sa šljivama. To ću opet samo umijestiti rukom. I vidjet ćete, na kraju ćete dobiti ove kao sitne mrvice. To dodajem preko šljiva, dakle ravnomjerno ću rasporediti. Rernu sam uključila da se zagrije na 180 stepeni i tart se peče oko sat vremena na 180 stepeni. Vidjet ćete, on će dobiti kad se ispeče zlatnu bakarnu boju.
Tokom pečenja šljive će pustiti svoj sok, tijesto će lijepo dobiti boju, a već dok se peče, kroz kuhinju ćete osjetiti miris cimeta i pečene šljive. Kada je tart gotov, možete ga ostaviti da se malo prohladi, ali po želji možete ga poslužiti i toplog, kako god vi želite. Odličan je i uz kafu i uz čaj, a najukusnije uz jednu kuglu sladoleda. Ako volite ovakve recepte, pišite mi u komentarima koji je vaš omiljeni, da li ste isprobali ovaj tart sa šljivama. Hvala vam na gledanju videa, pretplatite se na moj kanal Samirina kuhinja i do sljedećeg puta, prijatno!